Večeras u Dnevniku donosimo. U Brodarcima uspostavljen privremeni sustav obrane od poplava. Na Plešivici predstavljen projekt Plešivičko vinogorje. Danas se obilježava Svjetski dan djevojčica. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U Brodarcima je počelo postavljanje boks barijera punjenih pijeskom. Privremeno je to rješenje za obranu od poplava ovoga naselja koje je tijekom zadnjih velikih oborina bilo poplavljeno, Ljiljana Zoroja. Boks barijere i privremeni sustav štitit će Brodarce od poplava dok ne bude izgrađen nasip i trajni sustav. Za Brodarce će trebati 30 mjeseci, a za završetak cijelog sustava obrane od poplava u Karlovcu bar 5 godina, možda i godina dvije više, izjavio je Zoran Đuroković, generalni direktor Hrvatskih voda, danas u Brodarcima. Napravit ćemo privremeni sustav obrane od poplava, negdje u dužini nešto više od 2 km. On bi trebao odoliti nekim novim velikim vodnim valovima rijeke Kupe, ali omogućiti da u miru krenemo sa gradnjom pravog nasipa za zaštitu Brodaraca. Za nekih mjesec dana izaći će natječaj, vrijednost projekta je 45 milijuna kuna, vrijeme izgradnje je 30 mjeseci, tako da ćemo u tom vremenu raditi po segmentima. Ovaj privremeni sustav će znači u idućih nekoliko godina štititi ukupno područje Brodaraca. Na području Karlovca je ukupno trebalo napraviti 34 km novih nasipa armirano-betonskih zidova. 11 smo završili, 12 ugovorili na području Rečica-Selce i ovdje ćemo do kraja godine ugovoriti još 6 km, od čega 4,6 km nasipa, a 1,4 km armirano-betonskih zidova. I doći do kraja godine do ugovorenih 350 milijuna kuna samo za obranu od poplava na području Karlovca. Napomenuo je Đuroković, dodao da rade tempom kojim je moguće i zamolio sve za strpljenje. Evo i ovaj ugovor koji će doći, znači 30 mjeseci će trebati. Treba još napraviti i prokop Korana Kupa, to je isto tako neki 30 mjeseci, kao i ukupnu retenciju Kupčina od 120 milijuna kubnih metara vode. Znači negdje, da li bismo mogli 27. 28. znači treba nam sigurno još 5, možda još i godine ili dvije više od toga, da bi ukupni projekt Karlovca u cijelosti napravili. Ali to neće biti projekt samo zaštite grada Karlovca, već i sisačkog područja. Zato što ćemo zapravo na karlovačkom području moći privremeno pohraniti velike količine voda rijeke Kupe i na taj način i smanjiti pritisak i visinu vodnog vala nizvodno na sisačkom području. I sam Đuroković je spomenuo kako su uspjeli riješiti nedoumice s građanima, a bilo ih je, mijenjan je i prvotni plan. No Željko Peretić kaže da nije bio sporan zid, već planirano proširenje ceste koje bi ulazilo ljudima u dvorišta. Da se zna da mještani ovdje, ovog naselja, nisu protiv zida i protiv toga. Oni su bili samo, evo, tamo susjedi uzmu 4 metra, meni uzmu 4 metra, najlakše tako, uzet ćemo u dvorište i ovdje ćemo napraviti naselje. Dobro, evo, gradimo samo zid. Poštovanje. Ivanka Popović-Brzinović priča nam da je sumnjičava, jer ne zna što će to točno biti. Nitko nije došao i objasnio im. Da su htjeli i neku ogradu dizat, 1,80 m, pa onda... Pa su se neki bunili? A da, da, da. I to vam je tako. I mislim, a šta da radite? Ja prvo znam da treba tu cestu. Ja nemam auto sad, ali znam da treba tu cestu jer je cesta valovita. Mislim da podlokava Kupa. A prije su davno je to bilo, ja ne znam koje godine, vidite da su drveće posjekli i da je to kanal. Ma kome je pamet da napravi kanal? Pa drveće drži obalu. To vam je. I tako je. Dobro, preživit će. No ono oko čega su svi složni, potvrđuje i Stjepan Vrbanić, uz ove boks barijere, ne punjene vodom, nego pijeskom, lakše će dočekati izgradnju zida i sustava koji će Brodarce štititi od poplava. Najprije smo krivo sve počeli. Počeli su drugu stranu, lijevu stranu izgrađivati, nasip i završili ga i nas sada tope još više. Jer ona strana nikad nije plavljena, ali nikada. Naša je uvijek plavljena.
i prije smo napravili onaj nasip, kad nam sad vodu gura još više na ovu stranu, jel? I sad konačno su se sjetili da barem privremeno riješe te boks barijere. Sa tim boks barijerama ćemo valjda privremeno biti zaštićeni dok se ne izgradi ovaj dio nasipa od pivovare pa gore do kanala. Ja. A još moramo reći da kanal ne služi svrsi jer ga je samo 50% u najvećoj poplavi. Nekadašnja vojna ambulanta u Karlovcu za godinu dana bit će nova adresa Centra za socijalnu skrb. Rekonstrukcija i opremanje zgrade koju je centru na korištenje dodijelilo Ministarstvo državne imovine stajaće više od 11,3 milijuna kuna. Trenutno centar djeluje u ulici Ivana Meštrovića 10, kao što znate, i tamo imamo na raspolaganju 480 kvadrata poslovnog prostora. U ovoj novoj zgradi, koje se jako veselimo, imat ćemo na raspolaganju 1000 kvadrata iskoristivog prostora. Sutra od 17.30 zbor građana će biti u mjesnom odboru Sjenića Kutinja u društvenom domu, a od 19.30 u mjesnom odboru Skakavac u tamošnjem DVD-u. Mobilno reciklažno dvorište ovoga je tjedna ponovno na terenu po mjesnim odborima. Danas je u Skakavcu i Sjeniča Kutinji, a sutra u Kablarima. Raspored dolaska s vremenom tijekom kojeg će biti na raspolaganju građanima je na www.cistoca.hr. Prošlog su se vikenda na Plešivici okupili vinari kako bi se informirali o projektu Plešivičko vinogorje. Rijetka je to prilika za sve zainteresirane građane da ulažu i postanu suvlasnici tvrtke koja ima veliki potencijal za gospodarski razvitak ovog kraja. Na uključivanje u trgovačko društvo Plešivičko vinogorje d.o.o. pozvani su svi, proizvođači, poduzetnici, trgovačka društva, jedinice lokalne samouprave, građani, vlasnici vikendica i to po principu udjelničara s minimalnim iznosom od 15.000 kuna, a maksimalnim 375.000 kuna. Cilj nam je da se upravo zajednica maksimalno mobilizira i da zajednički osmislimo projekt poslovanja, a osnovno je da to bude vinoteka sa kušaonom vina, vina kompletne jedne regije od Samobora do Vojvodine, gdje će biti zastupljena vina visoke kvalitete i proizvedena od sirovine ovog vinogorja. Dalje nam je faza otkup grožđa, prerada i vođenje, ono što je najvažnije, jedne dugoročne strategije razvoja vinogradarstva i vinarstva u ovoj regiji. Nekada je ovdje djelovala Plešivička vinska zadruga, a danas se nastoji oformiti novi oblik poslovanja. Grad Jastrebarsko podržava ovaj projekt, a koliko je vrijedan pokazuje jednoglasna podrška gradskih vijećnika. Taj model upravljanja, model funkcioniranja je, nažalost, izgleda nije sretan u ovom modernom vremenu i ta tvrtka, odnosno zadruga, došla je u financijske probleme i zapravo prijetio je stečaj, gašenje i sve one negativne posljedice. Inicijativom gospodina Željka Pavkovića, koji je inače i sam vinar i vinogradar, ali mogu bih reći sigurno jedan od najjačih dobavljača vinarske i vinogradarske industrije u Hrvatskoj, a možda i šire, predložio je da spasimo ne zgradu, ne objekt, nego ideju i smisao. I vrlo brzo sam shvatio što želi. Želi okupiti ljude iz ovoga kraja. Znači, ovo nije ideja da postane vlasništvo jednog čovjeka ili jedne uske grupacije ljudi sa nekim uskim interesima koji su uvijek legitimni. Ovo je zamišljeno da bude mjesto okupljanja svih onih koji žele baviti se poljoprivredom, odnosno vinarstvom i vinogradarstvom. Tomislav Ivančić jedan je od prvih udjelničara Plešivičkog vinogorja. Nažalost, gledamo, tu sam iz ovog kraja, gledamo ovaj objekat kako propada iz dana u dan, pa rekao ajmo nešto poduzeti da se digne sami kraj, da nešto napravimo od ovog objekta. Velim, ideja je jako dobra i ja se nadam da će to zaživjeti u dobrom smislu. Između ostaloga, ideja je da ovaj projekt riješi smještaj turista koji ovdje svake godine sve više dolaze. Otvaranjem centra za informacije, vinoteke, kušaone, restorana i hotela, broj turista ali i domaćih gostiju zasigurno bi mogao samo nastaviti rasti.
U dječjim vrtićima grada Karlovca krenuo je novi krug prijava za vrtiće preko e-upisa nacionalnog portala e-građani. Novi krug prijava traje do 14. listopada. Više o tome kazala je ravnateljica dječjeg vrtića Karlovac Danka Pavletić. Evo pa sve zainteresirane roditelje, također i ove roditelje koji su možda prijavili u prvom krugu, a nisu dobili mjesto u vrtićima, molimo da se prijave u ovom krugu. Također što se tiče djece vrtićke dobi, znači ovo je konkretno samo za jasličare upisujemo u naše vrtiće, što se tiče djece vrtićke dobi, što su ostali znači neupisani u našim objektima od 3 do 7 godina, znači to su ostala djeca koje roditelj možda jedan ili oba roditelja ne rade. Evo molimo ih da se drugi tjedan jave u gradsku knjižnicu ovdje, da se pribilježe za igraonicu koja je stvarno dobro organizirana i mogu se tijekom sljedećeg tjedna pribilježavati. Evo. Osnovna škola Dubovac izabrana je u reprezentativni uzorak od 81 škole na području Republike Hrvatske koja piše nacionalne ispite u ovoj školskoj godini za pete razrede koji su prošle godine bili četvrti. Ispiti se pišu od ponedjeljka do srijede i to iz tri predmeta – hrvatskog jezika, matematike i prirode i društva. Za nacionalne ispite se nije bilo potrebno pripremati, sve su to učenici već prošli. Uspjeh na nacionalnim ispitima neće utjecati na upis u srednju školu. Danas se obilježava Svjetski dan djevojčica. Cilj je potaknuti javnost o stvaranju boljeg života mlađim djevojkama, pružajući im priliku da postignu svoj puni potencijal. Tim smo povodom posjetili jedan razred u osnovnoj školi Turanj. Prije 11 godina UN je 11. listopada proglasio Međunarodnim danom djevojčica kako bi se prepoznala njihova prava i jedinstveni izazovi sa kojima se susreću diljem svijeta. U osnovnim je školama u Hrvatskoj 48,6% djevojčica, u gimnazijama diljem zemlje je 63,2% učenica, u tehničkim je školama 47,6%, u obrtničkim je 31,6%, a u umjetničkim srednjim školama je 74,5%. Povodom Svjetskog dana djevojčica posjetili smo osnovnu školu Turanj i vidjeli kakvo je stanje u jednom četvrtom razredu. Ove godine, znači moj četvrti B razred ima 22 učenika, što me jako veseli jer svake godine nam je porast učenika u razredu i od 22 učenika 10 je dječaka i 12 djevojčica. Žene prevladavaju. Možda onako globalno bi se moglo reći da su dječaci bolji možda u logičkim nekim zadacima, a motorični su, vještiji su malo u tim fizičkim znači oblicima, na tjelesnom recimo se to dosta primjećuje, ali i curice ne zaostaju jer puno toga ima i treninga koje one vježbaju izvan škole i plesa i raznih sportskih aktivnosti, tako da sam s te strane zadovoljna. Za djevojčice se redovito kaže kako su odgovorne i savjesne, a učiteljica Kralj ovako taj uobičajeni stav objašnjava. Danas nema prevelike podjele u tome. To isključivo ide i od osobnosti učenika i od potpore roditelja koji brinu o tome. Znači, moglo bi se reći da su možda djevojčice ponekad malo savjesne sve, ali ne neka pretjerana razlika. Djevojčice uglavnom biraju umjetničke aktivnosti, ples, glazbu, slikarstvo, ali sklone su sportu i matematici. Primjer takve djevojčice je Iva, koja trenira kickboxing i postiže dobre rezultate, a kako nam je otkrila, kada odraste, želi biti policajka. I super mi ide, uspješna sam u tome i idem vješto na treninge. Jesi li često na natjecanjima? Jesam. Jesi li neku medalju osvojila do sada? Imam ih preko 20. I koja su to većinom prevladali? Prvo mjesto, drugo mjesto, treće? Pa imam puno drugog i trećeg mjesta, a imam par i prvog mjesta. Imam prvo mjesto koje mi je baš znači, to je sa svjetskog kupa. I za to sam dobila prvi pehar, a drugi pehar sam dobila za nagradu za najbolju sportašicu na svijetu. Djevojčice više odabiru van nastavne školske aktivnosti. Najpopularniji je u osnovnoj školi Turanj su mali čuvari baštine i likovna grupa.
Na malim čuvarima baštine većinom učimo o kulturno-povijesnim stvarima i učimo neke plesove i pjesmice razne, a na likovnoj grupi crtamo i učimo još dosta stvari. Najdraži predmet temi je matematika, jer, kako kaže, njena učiteljica to najbolje predaje. Ali, kad odraste, želi biti. Želim biti učiteljica klavira. Pa zato što sviram klavir i to me jako privlači. Poznato je da su djevojčice vrijedne i kreativne, i to već u najranijoj dobi. Potvrđuje to i Maša. Čega se najviše voliš igrati ovdje? Crtanja. Aha, crtati voliš? Da. Što ti sve crtaš? Što si ti sve nacrtala u životu onako? Znam da je to puno za nabrojati, ali reci nam par stvari. Nacrtala sam lutku jednoroga, nacrtala sam lutku balerinu, kad se ja i moja prijateljica igramo nekad, nacrtamo male lutkice bebe. To svašta mi crtamo, radila sam i torbice sam radila. Da se dobro snalaze i sa brojkama dokazuje buduća matematičarka Sofija, koja se voli igrati sa igrama koje uključuju brojke. Znači, imamo brojke i žetone i onda trebamo brojke od 1 do 10 i onda znači koliko ima, koji je broj, toliko i žetona i onda uzmemo olovku i koji je paran broj. Znači, koji je paran broj, on ide ispod, a koji je neparan, onda on ostane gdje je. Pravo na obrazovanje jedno je od temeljnih prava koje se djevojčicama, nažalost, nerijetko diljem svijeta uskraćuje, te se često zaboravlja da je ulaganje u njihov razvoj ulaganje u budućnost zajednice. Obrazovanje u Hrvatskoj stavlja djevojčice u dobar, ravnopravan položaj sa dječacima, pa im se tako ništa ne uskraćuje, od znanja, učenja do igre. Svake srijede u Gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića provode se brbljave srijede koje su namijenjene za djecu. Uz čitanje nagrađivanih slikovnica, djeca uživaju i u dodatnim zabavnim i edukativnim aktivnostima. Prošle srijede djeca su imala priliku slušati priču naziva Dječak i kuća. Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić započela je s novim dječjim projektom naziva Brbljave srijede. Riječ je o kreativnoj radionici koja se bazira na čitanju dječjih knjiga uz popratne zabavne i edukativne aktivnosti. Znači, srijedom imamo pričaonice ovdje na odjelu koje se održavaju u 11 ujutro i u 17 popodne. S tim smo tek krenuli i u stvari pozivamo svu dječicu, odnosno roditelje, da dovode svoju dječicu redovito ovdje kod nas na odjel, na slušanje priča koje obično prati i neka aktivnost. Na prvoj brbljavoj srijedi djeca su slušala priču naziva Dječak i kuća autorice i ilustratorice Maje Kastelic. Dječak i kuća prva je autorska slikovnica nagrađivane slovenske ilustratorice. Dječak hoda ulicom, promatra prolaznike i natpise na kućama te nailazi na mačku koja ga poziva da je slijedi. Za mačkom ulazi u nepoznato stubište koje vodi u praznu kuću ispunjenu neobičnim, starinskim predmetima i dječjim crtežima. Iduće srijede na redu su dvije nove priče. Znači, listopad nam je inače mjesec u kojem počinje mjesec Hrvatske knjige. 15.10. počinje mjesec Hrvatske knjige koji završava 15.11. Tako da i na dječjem odjelu smo pripremili vrlo bogat program. Dvije izložbe prigodne, jedan kviz, jedan natječaj za učenike četvrtih razreda škole i imamo nekoliko pričaonica. Gabriela Vine ističe da je veoma interesantno što se svake subote održavaju i Lego subote u knjižnici za koju ne postoji dobna granica. Koji je prvenstveni cilj dječjih radionica u sklopu vaše knjižnice? Znači, knjižnica je mjesto, naravno, primarno gdje se posuđuju knjige. Međutim, vremenom je ta uloga knjižnice malo postala i veća, tako da je knjižnica u principu vaš produženi dnevni boravak. To je mjesto gdje se možete dobro podružiti, nešto naučiti, nešto posjetiti, pogledati izložbu, doći na neko događanje, književni susret i slično. Zaboravih reći da imamo i nekoliko književnih susreta u mjesecu Hrvatske knjige.
Vina navodi da je rad s djecom uvijek zanimljiv i nepredvidljiv, zapravo uvijek je veselo, poučno i neobično. Ponekad su djeca staložena i mirna, a ponekad ih treba dodatno motivirati i približiti im se. Udruga Ekopan organizirala je javnu tribinu o upravljanju zelenim površinama i drvoredima u Karlovcu. Uz četiri rijeke, velik broj Karlovčana vezan je i uz gradske parkove i drvorede. Održavanjem tribine Ekopan želi stanovnicima Karlovca i okolice otvoriti prostor za dijalog o stanju, uređenju, vođenju i upravljanju zelenim površinama u Karlovcu. Tribina je održana u prostoru knjižnice za mlade. Cilj nam je potaknuti suradnički odnos između organizacija koje se bave održavanjem zelenih površina i građana. Ekopan ovdje sudjeluje kroz projekt JEKA, jačanje ekoaktivizma za hitnu zelenu akciju, te kroz taj projekt i kroz svoju 20-godišnje djelovanje pokrenuo kampanju kojom skuplja novce za sadnice budućih drveća koje će posaditi sredinom sljedećeg mjeseca u okolicu Hrvatskog doma ekonomsko-turističke škole. Svjetski dan beskućnika svake se godine obilježava 10. listopada u cilju prevencije beskućništva i razvoja usluga socijalne skrbi. Ove se godine aktivnosti odvijaju pod geslom Ulica nije dom, pod kojim su učenici osnovne škole Švarča izveli i kratki performans. Ovako akcijom poručujemo da nisu sami, jer poručujemo im upravo ovako, kako smo rekli, ulica nije dom, nemojte biti na ulici, postoje prihvatilišta, postoje prenoćišta, obratite se centrima za socijalnu skrb i oni će vas poslati u naša utočišta gdje možete dobiti topli obrok, gdje možete dobiti krov nad glavom i nemojte, jer nije lijepo da budete na ulici, prvo i za vaše zdravlje i općenito za jednu društvenu sliku. Mi želimo da naš sustav socijalne skrbi je tako dobro razrađen da stvarno nema potrebe da naši građani u potrebi budu na ulici. Tradicionalna kestenijada održana je u Domu za starije i nemoćne Sveti Antun Karlovac. Pripadnike treće životne dobi poslužilo je i lijepo vrijeme. Kestenijada je prilika da se korisnici i djelatnici doma opuste i ugodno provedu prijepodne. Pa mi već godinama, dakle, jesen dočekujemo, obilježavamo kestenijadom. To je jedan od najljepših možda događaja u našem domu, jer su korisnici na otvorenom, družu se, mogu sudjelovati, čistiti kestene, što je njima drago da i oni doprinosu još uvijek sa svojim radom. Nabavljeno je 70 kila kestena. Mi, naši korisnici, nisu toliko pokretni, ne idemo u šumu skupljati kestene, tako da ih dopremamo iz drugih izvora i evo sad se polako kupljaju. Svi zajedno s nama radnici ćemo očistiti kestene, ispeći ih, naravno tu je muzika, kuhano vino, sok, pjesma, vicevi, tako da jedino nam sunce danas malo šteka. Prognoza je trebala biti puno bolja. Mladi karatisti karate kluba Karlovac 1969 pripremaju se za prvenstvo Hrvatske koje će se održati 15. i 16. listopada u Jastrebarskom. Na osnovu brojnih uspjeha mlađih uzrasta, trener Ivan Puklavec vjeruje u uspjeh i u nadolazećem vikendu. Otkriva trenutnu situaciju u klubu, na koji način se održava odlična atmosfera i s kojim preprekama se susreću u redovnom radu kluba. Karate klub Karlovac 1969 slovi kao istinski temelj hrvatskog karatea ne samo zbog svog dugogodišnjeg postojanja, već i zbog brojnih uspjeha. Proteklog vikenda u Ivancu je održan karate turnir u čast poginulim braniteljima Domovinskog rata. Članovima karate kluba Karlovac 1969 bila je to ujedno i zadnja provjera prije prvenstva Hrvatske koje se održava 15. i 16. listopada u Jastrebarskom. Mladi borci ukupno su osvojili 10 medalja, od čega 2 zlata, 3 srebra i 5 bronci. Najbitnije natjecanje za ovu mlađu dobnu kategoriju, to je prvenstvo Hrvatske koje je sljedeći vikend, subota i nedjelja u Jastrebarskom. Poslije toga imamo jedan malo opušteniji do 12. mjeseca, gdje se opet ovi stariji pripremaju za par turnira vani, a onda brzo slijedi njima prvenstvo Hrvatske. Ivan Puklavec karateom se bavi čak 27 godina, a trener je u klubu 11 godina. Karlovac 1969 broji 100 članova zajedno s članovima karate škole, članovima vrtićke dobi i rekreativcima, od čega je oko 40 aktivnih natjecatelja.
U doba pandemije COVID-19 nažalost klub je izgubio između 30 i 40% članova, no Ivan Poklavec vjeruje da će se i brojčano stanje popraviti. Ponekad su problemi i financijske prirode. Klub se nalazi među 12 prioritetnih klubova pa im uvelike pomaže Karlovačka športska zajednica na čemu su zahvalni iz kluba. Karate je prije svega vještina, jel? Će djeci tu dati samopouzdanje, to je individualan sport pa dijete mora sa tih problemima, sa trebom, sa svima se uglavnom bori sam, to je vrlo dobro za kasniji razvoj, a kao što vidite to su jako motorični zadaci, radi cijelo tijelo, lijeva desna strana, eksplozivan je, brz je sport, fleksibilnost je tu potrebna, snaga, puno motoričke sposobnosti, tako da sigurno ko neki bazičan sport započeti jako dobar u gimnastiku, atletiku i slično. Smatra da će za nekoliko godina biti veliki problemi u mnogim sportovima jer su djeca slabo motivirana, no ovaj klub s tim nema problema. Djeca redovito odlaze na natjecanja, na treninzima se koristi velik broj rekvizita i provode se razne igre kako bi djeci treninzi bili što zanimljiviji. Pa nekako je moj najbolji prijatelj išao na njega pa sam odlučio ja ići. Sviđa li ti se ovaj tvoj klub? Zašto je on baš poseban? Pa onako, treneri su dragi prema nama, nama ima vješta poslije turnira i tako. Koji je tvoj do sad najveći uspjeh u karateu? Kada sam bio treći na Zagreb karate kup, na kojem je bilo 707 natjecatelja. Treniraš je tijekom cijele godine ili imaš pauzu? Pa imamo pauzu preko ljeta, a imamo malo zimsku pauzu, ali imamo i tada treninge. Lucija Šegović, 14-godišnja je karatistica koja se natječe u kategoriji djevojčica 13 do 14 godina, a sljedeće godine prelazi u kadetkinje. Svoj sportski put započela je plesom koji joj je dosadio, nakon čega je upisala karate i u njemu se posve pronašla. Koliko dugo si članica ovog kluba? Već 8-9 godina tako nešto. I kako ti se sviđa, što bi posebno istaknula? Prvo bi istaknula trenera, je jedan od boljih jer ono, pazi na ozljede i sve, pazi na nas jako, ima jako dobar odnos sa nama i sve. I onda društvo isto je savršeno, je stvarno, ne mogu ništa reći. Koji je tvoj dosad najveći postignut uspjeh? Ne znam, stvarno, nemam baš nekih velikih uspjeha, ali vjerojatno Croatia Open ove godine jer sam imala sa najbolje borbe, doduše ispala sam u drugom kolu, ali nema veze. Jako sam zadovoljna sa svojim. Koliko tjedno puta treniraš i koliko dugo ti traje jedan trening? Treniramo 5 puta tjedno i jedan trening traje sat i 15 sati. Pred mladim karatistima brojna su natjecanja, a nesumnjivo je da će biti uspješni i ovog vikenda u Jastrebarskom. Na Jadranu će prevladavati sunčano. U unutrašnjosti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, ujutro ponegdje s maglom. Samo mjestimice sredinom dana i poslije podne slaba kiša ili rosulja, uglavnom u Slavoniji i Lici. Vjetar većinom slab, ponegdje umjeren sjeveroistočni i sjeverni. Na Jadranu slaba i umjerena, u noći i ujutro te ponovno navečer podnove lebita jaka bura s olujnim udarima, a popodne u Dalmaciji zapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, na Jadranu između 13 i 18, najviša dnevna temperatura od 15 do 20, na Jadranu te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije između 20 i 25 stupnjeva. Zbog magle vidljivost će mjestimice biti smanjena na cestama unutrašnjosti. U noćnim i jutarnjim satima vozit će se po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima na cestama na jugu zemlje. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama, osobito u jutarnjim i poslijepodnevnim satima, a tijekom dana i na pojedinim dionicama autocesta i cestama u priobalju. Povremeni zastoji mogući su na dionicama gdje traju radovi. Na graničnim prijelazima Stara Gradiška, Županja, Bajakovo, Tovarnik, Macelj i Bregana očekuje se pojačan promet teretnih vozila, a osobnih vozila povremeno na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom i Bosnom i Hercegovinom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.